Dobro večer, dobrodošli u Temu dana. Europska komisija poziva da se provede odluka arbitražnog suda o hrvatsko-slovenskom graničnom sporu. Slovenski predsjednik Borut Pahor danas je boravio u Briselu, evo njegove zadnje izjave. Hrvatska predsjednica i ja predsjedamo procesom Brdo-Brijuni. Kad se Hrvatska i Slovenija ne bi mogle dogovoriti o provedbi arbitražne odluke, to bi imalo loše implikacije za moralni i politički autoritet našeg liderstva u toj važnoj inicijativi. Nadam se da će jučerašnji sastanci s Donaldom Tuskom i Jean-Claude Junckerom dovesti do dobrih poteza Europske unije. Čekamo uključenje iz Brisela gdje bi s nama trebali biti hrvatski zastupnici u Europskom parlamentu Dubravka Šuica i Tonino Picula. Naravno da su brojne reakcije na zbivanja i poruke koje su došle iz Brisela. Pogledajmo neke. To je vrlo opasan dio izjave, zato što to pokazuje da nismo dovoljno lobirali i objašnjavali kao to što Slovenci rade svoju poziciju, mi našu poziciju nismo objašnjavali, a pogotovo nismo objasnili zašto smo izašli iz arbitražnog procesa. Ja ne bi popustila, ja bi rekla jednom da smo popustili, to nas je dovelo tu, a Europska unija ako nas želi u Schengenu, neka oni izvole natjerati Sloveniju da sjedne razgovarati, ako nas ne žele u Schengenu, pa to će biti problem i za državljane drugih članica Europske unije. Prozivam vladu da napokon se prihvati posla i napravi strategiju izlaska iz ove bilateralne krize sa susjednom zemljom, sa Slovenijom, kako bi dalje mogli graditi dobrosusjedske odnose, kako bi stvorili pretpostavku za ulazak u Schengen i kako bi bili pouzdan partner našim zemljama, članicama Europske unije s kojima dijelimo istu zajedničku domovinu. Kao što smo i najavili, u Briselu s nama hrvatski zastupnici u Europskom parlamentu, gospođa Dubravka Šuica, gospodin Tonino Picula. Dobro vam večer i dobrodošli u Temu dana. Dobro večer. Dobar večer i pozdrav iz Brisela. Evo poruke koje je jučer kazao Jean-Claude Juncker bile su prilično jasne. Pitanje za oboje, najprije gospođa Šuica pa gospodin Tonino Picula, kako se Hrvatska u ovom trenutku treba postaviti? Izvolite. Pa, njihove izjave jučer nisu baš bile do kraja jasne, bile su malo i kontradiktorne. U jednom trenutku je gospodin Juncker rekao da nikoga to u Uniji ne interesira, a u drugom trenutku nas je pozvao na provođenje arbitražnog sporazuma. U svakom slučaju Hrvatska inzistira i želi nastaviti bilateralno, bolje rečeno u dijalogu. I to je ono što cijelo vrijeme zastupamo, jer oko 90% granice imamo suglasje, oko 10% možda nemamo. Dakle, Hrvatska predlaže pravni okvir i inzistira na tome u 5 točaka: rješavanje granice na moru, na kopnu, zatim režim granični u dijelu koji je izvan Savudrijske vale, zatim formiranje mješovitog povjerenstva koji bi identificirao granicu i kasnije naravno povjerenstvo koje bi dovelo do ratifikacije oba dva parlamenta. To je stav Hrvatske. Ja vjerujem da se možemo približiti kao dvije suverene europske države, kao saveznice u NATO-u, i to je ono što kontinuirano ponavljamo, da se možemo približiti u stajalištima, obzirom da arbitražni postupak, kao što znate, je za nas bio neprihvatljiv, kompromitiran, i to je ono na čemu mi inzistiramo. Žao mi je što su mnogi ljudi već i u Hrvatskoj, ali i ovdje Uniji zaboravili zbog čega je došlo do našeg izlaska iz arbitražnog procesa. No, kad je već tako, moramo nastaviti, moramo naći rješenje i ne mislim da je Europska komisija ta koja treba posredovati, no naravno mi ne bježimo od razgovora s njima, ne bježimo od dijaloga, ali nadam se i vjerujem da će to dva premijera i dvije države, dvije naše vanjske politike se usuglasiti i dogovoriti oko tog rješenja, jer sve ostalo bi bilo loše i bio bi zaista to loš pokazatelj za države u susjedstvu. Gospodine Picula, jeste li vi suglasni s ovim razmišljanjima? Kako bi se Hrvatska u ovom trenutku trebala postaviti? Je li naša pozicija sada teža? Je li nam pozicija kompliciranija? Imamo li sada dijelom vezane ruke ipak? Pa prije svega mislim da treba kazati da Jean-Claude Juncker, dakle šef Europske komisije, nakon susreta sa slovenskim predsjednikom Borutom Pahorom nije u stvari kazao ništa novo. Zapravo prošlo je 6 mjeseci od presude arbitražnog suda i ako se sjećate, tada je
prvi potpredsjednik Europske komisije Frans Timmermans je zapravo rekao u osnovi istu stvar koju je i Jean-Claude Juncker jučer ponovio. Dakle, Europska komisija prirodno stoji iza arbitražne presude i to je naprosto stav koji ne bi trebao nikoga iznenaditi. Međutim, ono što je po mom sudu interesantno kada analiziramo trenutnu situaciju jeste pokušaj slovenske politike koja, moramo priznati, djeluje vrlo sinkrono. Nije to jedino posao slovenskog predsjednika i neki slovenski europarlamentarci su također na isti dan kada je Pahor bio u Briselu objavili i otvoreno pismo trojici predsjednika europskih institucija. Slovenija pokušava neriješeni granični spor sa Hrvatskom dovesti u vezu sa neriješenim brojnim problemima koji postoje na jugoistoku Europe, dakle na Zapadnom Balkanu, i oni tvrde ukoliko se ne ispoštuje arbitražna presuda da to može dovesti do otvaranja Pandorine kutije. Dakle, Hrvatska bi u svakom slučaju trebala nastaviti i bilateralno djelovati prema Ljubljani, nudeći naravno nastavak razgovora o pitanju kojeg svakako treba riješiti, ali jednako tako čini mi se da je vrlo važno nastaviti jednu pozitivnu, proaktivnu politiku prema našim na jugoistoku, odnosno na Balkanu, tu mislim prije svega na Bosnu i Hercegovinu, Srbiju i Crnoj Gori, kako bi se otklonila svaka sumnja da ovo što u osnovi ne uspijevaju riješiti Ljubljana i Zagreb može imati potencijale da se eventualno neka složenija situacija na Balkanu zakomplicira dodatno. Mislim da bi taj argument slovenskoj politici svakako trebalo izbiti iz ruke, međutim ostaje otvoreno pitanje kako i na koji način će se europske institucije postaviti prema Hrvatskoj kad ona jednog dana doista zadovolji sve tehničke preduvjete za ulazak u Schengen, da li će se doista slovenski stav nametnuti Europskom vijeću i eventualno blokirati naš prijem u Schengen, kao što se to prije svega iz političkih razloga dogodilo Bugarskoj i Rumunjskoj. Meni se čini da bi bilo apsurdno da u trenutku kada Juncker navještava da ne bi trebalo više politizirati oko ulaska Rumunjske i Bugarske u Schengen, da bi neka nova vrsta politizacije postala prepreka za ulazak Hrvatske u Schengen. Imamo još 3 minute do kraja emisije, minuta i pol svakome. Gospođo Šuica, rekli ste da eto su neki, odnosno mnogi u Hrvatskoj i Europskoj uniji zaboravili zašto je Hrvatska izašla iz arbitražnog procesa. Je li nas slovenska diplomacija nadigrala? Kako su oni uspjeli prenijeti svoje poruke da se oni ipak zapamte, a ovaj naš dio nikome nije ostao toliko jako u pamćenju? Pa ne bih tako direktno odgovorila na to pitanje, ali isto tako nakon jednoglasne odluke Hrvatskog sabora trebalo je možda intenzivnije koristiti diplomatske kanale. Međutim, želim vas podsjetiti da sam večeras u kasno poslijepodne uputila pismo i gospodinu Junckeru i Tusku i Tajaniju, svim trojici predsjednika, u kojim ih kronološki obavještavam o događajima od 1991. na ovamo do danas oko graničnog pitanja. Hrvatska je uvijek poštivala međunarodno pravo, nikad od toga nije bježala, ne bježi ni danas i to je ono što je bitno i što želim u tom pismu poručiti. Upoznavam ih s događajima oko arbitražnog procesa, naravno ne optužujući nikoga, želeći da se problem riješi dijalogom, da se riješi na europski način, jer dijalog je u stvari taj europski način rješavanja problema na koji oni svi pozivaju. Ja vjerujem da tenzije imaju veze malo sa izborima u Sloveniji koji su vrlo uskoro i da tu traži svatko neke poene, a mi u Hrvatskoj hladno, razborito želimo problem riješiti, ali ne na uštrb nacionalnih interesa. Ja ne vjerujem da će to itko napraviti, obzirom da imamo obvezujuću odluku Hrvatskog sabora koju moraju svi poštivati, pa i naša vanjska politika. Gospodine Picula, molit ću vas samo kratko, kakve sada poteze Brisela očekujete? Očekujete li da će jačati pritisak Europske komisije? U svakom slučaju ono što je nakon susreta Pahor-Juncker ostalo nejasno, kakva je zapravo procedura posredovanja prvog potpredsjednika komisije gospodina Fransa Timmermansa, koji je dobio zadaću da pokuša približiti udaljene pozicije Ljubljane i Zagreba. Naravno da gospodin Timmermans nakon ovog susreta sa naravno Boruta Pahora i Claude Junckera bi trebao što prije zapravo doći i u jedan i u drugi glavni grad Slovenije i Hrvatske i pokušati naprosto
približiti stavove. Međutim, čini mi se da je jednako tako važno, ako želimo imati proaktivnu ulogu u ovom pitanju, da Hrvatska sa svoje strane svakako prevenira, spriječi, da vodi računa o tome da bilo kakva provokativna kontraakcija vezana za otvoreno pitanje granice sa Slovenijom ne izađe izvan bilateralnog ili multilateralnog rješavanja ovoga spora. Mislim da bi u suprotnom sebi nanijeli veliku štetu. Hvala vam lijepa gospodine Picula, hvala vama i gospođi Šuici što ste bili gosti Teme dana. Hvala vama i pozdrav gledateljima. A pitanjem hrvatsko-slovenskog graničnog spora bavi se večerašnje Otvoreno. Hvala što ste bili s nama, ugodnu večer želim.